ovdje na Mirogoju obilježavamo 79. obljetnicu stradanja hrvatskog naroda na križnim putevima koji je započeo na Bleiburškom polju. Politika naše vlade je osuda svih totalitarnih režima, nacizma, fašizma, komunizma. Na dostojanstven način pod pokroviteljstvom Hrvatskog sabora i ovdje na Mirogoju i danas u Maclju pomolit ćemo se za nedužne žrtve koje su ubijene. Bilo kao razoružani vojnici ubijeni bez suda ili civili. Na tisuće njih ostavili su svoje živote na tim križnim putevima. Svjedočimo tome u proteklim godinama kad intenzivno tragamo za sudbinom tih ubijenih ljudi. Više od 600 lokacija probnih iskapanja, traganja za posmrtnim ostacima. Posljednji je bio, svjedočili ste tome, ovo proljeće u Gospiću, u samom centru grada gdje smo ekshumirali i dostojno ispratili na posljednji počinak više od 150 nedužnih žrtava. Taj zločin zaslužuje osudu i stoga i naša vlada danas i u buduće komemorirat će te žrtve, iskazivati im počast, iskazivati im zahvalu na njihovoj žrtvi. Na poseban način obveza nam je kao društvu prenositi na mlade generacije te povijesne činjenice da se nikad više ne dogodi. Nažalost, i nakon tog stradanja hrvatskog naroda u Domovinskom ratu doživjeli smo ponovno stradanje. Kada danas imamo traganje i za našim nestalima iz Domovinskog rata i traganje za žrtvama Drugog svjetskog rata i poslijeratnog razdoblja, poglavito ovim žrtvama koje su ubijene na križnim putevima od Bleiburga pa kroz Austriju, Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, sve do Makedonije.